Bok svima, ja sam Svenki, a vi ste dobrodošli na moj kanal. Danas ćemo pričati o favoritima pesme za Euroviziju, odnosno koga će to Srbija poslati na Eurosong, odnosno pričat ćemo o potencijalnom predstavniku Srbije na Eurosongu. Prije nego što krenemo, nabacite like, pretplatite se na moj kanal. Ja bih samo htio reći da kak sam gledao danas kad su izašle sve pjesme na službenom kanalu Pesme za Euroviziju, imate dolje link u opisu ovog videa, pa odite pogledati nakon ove reakcije sve pjesme, poslušajte sve. Meni je palo na pamet, wow, ima jako dobrih pjesama, trebam napraviti video gdje ćemo izdvojiti neke i ispričati neke zanimljivosti o ovim izvođačima. A onda sam se sjetio da kad sam gledao Doru našu u Hrvatskoj, da mi to nije palo na pamet, jer actually nema toliko puno dobrih pjesama kod Pesme za Euroviziju, stvarno onako puno pjesama me na neki način zainteresiralo. Pa krenimo mi redom. Prva po redu je izašla Teja Dora. Ja na prvu mi nije kliknuo tko je to, ali kad sam upisao na Google ili YouTube Teja Dora, izbacava me se pjesma Janum. Odmah sam naravno znao, čim sam čuo prve sekunde te pjesme, kakva je to pjevačica, odnosno izvođačica, odnosno glazbenica. Ta pjesma Janum je, ja sam je čuo na TikToku i meni je onako, jako dugo mi se motala po glavi i TikToku je bila baš popularna, ali sam je slušao i ovako na Spotify i tako dalje. Zatim sam poslušao pjesmu s kojom se predstavlja na Pesmi za Euroviziju, a to je Ramonda. Što je uopće Ramonda, ni meni nije bilo jasno. To je zapravo cvijet, evo čak sam se tu ispisao, biljni rod zeljastih trajnica iz porodice Gesnerijevski, raširen jedino u isprekidanom arealu Južne Europe, znači ovdje kod nas. Ajmo reći je popularan, odnosno tu ga ima. Što se tiče pjesme, pjesma je lijepa, zaista prelijepa. Čitao sam malo tekst i sad ne mogu točno odgonetnuti o čem pjeva. Svako može, odnosno da je taj neko izgubio put i da ide jako zapravo teškim putem i da nema neku zvijezdu pratelju, odnosno nekoga ko će ga odvesti do zvijezde Danice. Sad to se može protumačiti na više načina, ali svakako opisuje nekako teško razdoblje u životu. Meni se pjesma svidjela, ima jako lijepu emociju. E, sada dolazimo do Filarija. On se također prošle godine nastupao na Pesmi za Euroviziju. Ja i kolega Gabe smo komentirali to, pa smo rekli da nam je izgledao ko bumbar, ko neka pčelica Maja. Meni na prvu su izgledali kao pčelice neke na sceni, u toj, odnosno bumbari, crno-žute kombinacije. Prošlogodišnja pjesma mi nije baš toliko sjela kao ovogodišnja. Ovogodišnja pjesma je jako zanimljiva. Kao da vrišti mali pod vodom, ko će me čuti, svet je glup, ko je te žen... Ima nekakvu pouku i ja na prvu uopće nisam skužio. Znači ja prvi put kad sam pogledao naslov pjesme je Ko je ta žena? I onda sam mislio, čekaj, on pjeva o nekoj ženi. Kao prvo sam pomislio da želi dobiti možda što širu publiku, kao pa da pjeva o nekoj ženi, ali on zapravo pjeva o ženi u sebi, o svojoj ženskoj strani. Znači, kad mi je to kliknulo u glavi, kao wow, ovo mi se sviđa. U smislu, svaka osoba ima i mušku i žensku stranu. Nismo mi svi ni 100% muški, ni 100% ženski. Znači, svi imamo nekakav balans. No on pjeva ovoj pjesmi o toj svojoj ženskoj strani i jako zanimljivo, baš sam se iznenadio, tako da Filari, meni se pjesma jako sviđa i puno bolje nego prošle godine, i da čekam vidjeti nastup. Zatim idemo na mog prošlogodišnjeg favorita, to je Filip Baloš sa pjesmom Novi plan drugi san. Ove godine ima vrlo sličnu pjesmu, bi rekao, pjesma se zove Duga je noć, ali po meni ne tako dobru. Mene je prošlogodišnja pjesma, ja kad sam je prvi put čuo, ja sam bio u tom fazonu, kako vjerojatno vi dosta iz Srbije ovo gledate, kako vi naši susjedi to kažete, baš sam ušao u taj fazon. Ali ove godine dobra je pjesma, neću reći da nije dobra, stvarno je dobra pjesma, ali Novi plan, drugi san me nekako me je držao. Ja sam to slušao, eto dan danas slušam na Spotify-u, a evo ovu pjesmu ću morati još par puta poslušati. Do sad sam poslušao sve pjesme jednom, ovo govorim znači doslovce iz glave sve što mi je u glavi, tako da to je moj prvi dojam. Ako poslušam možda još par puta, ko zna, može mi se i više svidi. Morate također znati da je favorit i Zejna. Zejna se, ne znam od kad se Zejna, ali vrlo često je možemo vidjeti na Pesmi za Euroviziju. Prošle godine je bila sa, mislim da se zvala Rumba pjesma. Ove godine je sa pjesmom Najbolja i sviđa mi se također pouka pjesme. Jako mi se sviđa što na Pesmi za Euroviziju, ne svaka, ali skoro svaka pjesma ima nekakvu pouku i ja smatram da Eurosong to voli. Eurosong voli neku poruku, nekakav meaning. Na boju moje kože ja ponosna sam, zemljeno.
Zeyna u ovoj pjesmi pjeva zapravo da trebamo biti ponosni na sebe, na svoju boju kože, na rasu. Nisam siguran kojeg je točno Zeyna podrijetla, nije ni bitno, ali bitno je što želi reći u pjesmi, a to da trebamo biti ponosni na svoju kulturu, na tradiciju, na boju kože. Što se tiče glazbe i muzike, rumba mi se više svidjela, rumba mi je ušla u uho i sve. Ova pjesma nije mi na taj način toliko dobra, ali mi se sviđa eto što ima nekakvu pouku. Dalje nam je, pa ja bih se usudio reći, čak možda i jedan od najvećih favorita. Mene Breskvica zapravo jako iznenadila kad sam čuo da će se ona uopće natjecati na pjesmi za Euroviziju i da želi ići na Eurosong. Nisam se previše iznenadio kad sam čuo njenu pjesmu Gnezdo Orlovo. Glas na samom početku pjesme i kroz cijelu pjesmu je wow, ima taj etno dio, ima i taj moderni vibe, nakon isto je dosta filmska pjesma, odnosno ja bih čak rekao eurovizijska. Slušao sam tekst i malo sam gledao komentare ispod videa i sad tekst zapravo govori, odnosno ja sam tako nekako naslutio da bi mogu govoriti zapravo o nekom ratnom dobu, što nažalost danas u svijetu je stanje takvo. I pjesma zapravo govori o djetetu i ocu tog djeteta koji je otac zapravo tješi dijete da će to sve jednom prestati, da će crne vrane, odnosno da će loši dani proći. E sada, dolje u komentarima ljudi su odmah se vratili u povijest i rekli da Breskvica u toj pjesmi pjeva o ratu koji se zbivao ovdje na Balkanu, no ja nekako mislim da ta pjesma ne govori o tome, prošlost je prošlost, mislim da pjesma govori o sadašnjosti, da pjesma govori o ratu koji se sada nažalost događa i da svi mi želimo da prestane taj rat, a zapravo da se Breskvica u toj pjesmi suosjeća sa mladim osobama koje proživljavaju taj rat. Tako da ja mislim da je Breskvica išla u tom smjeru, a ne da se vraćala u povijest. Ali evo, žao mi je što neki komentari i dalje, odnosno što neke osobe i dalje žive u povijesti. To je što je bilo, trebamo stvarati dobro prijateljske odnose, tako da meni se jako sviđa Breskvicina pjesma, njen glas je očaravajuć. E sada za kraj ostalo su nam još tri velika favorita koja sam izdvojio. Sljedeća po redu nam je Zorja. Ove godine Zorija ima filmsku pjesmu, glas joj je, mislim, kao i uvijek top. Uvijek kada vidim tu curu, kada vidim negdje da piše njeno ime, uvijek se sjetim pevaj Zorija, pevaj! Pevaj Zorija, pevaj! Pjesma se zove Lik u ogledalu i ja sam shvatio da pjesma zapravo govori da svi mi imamo više nekakvih lica, svi se mi želimo svidjeti okolini, ali na kraju dana želimo biti mi, odnosno ja želim biti ja, a ne neka osoba koja bi se treba svidjeti nekom drugom. Tako da pjesma također ima neku pouku i sviđa mi se. Sljedeći favorit, nisam odmah skužio ko je on, Marko Mandić, no onda sam upisao na Google i vidio da on pjeva ram taga dam daga diga raga dam dararara ram, pa sam shvatio ko je on. On se prijavio sa pjesmom Dno. Prvo sam pomislio da pjesma nema nekakvu pouku, ali actually ima, samo što ja još nisam shvatio. Ja mislim da ova pjesma pjeva o alkoholizmu, nisam siguran, ali evo, pominjem tu tekilu i da ga tekila pa idemo na dno, da mu se sviđa ona, nekako mi to vuče na to, što je opet super, pjesma ima neku svoju svrhu. I zadnji favorit kojeg moram naravno izdvojiti, koji ima čak i najviše pregleda i ja bih se usudio reći da je najveći favorit, to je Konstrakta, koja je pred prošle godine i predstavljala Srbiju na Eurosongu sa pjesmom Incorpore Sanu. A umetnica mora biti zdrava, biti zdrava. Ove godine Konstanta će biti na pjesmi za Euroviziju, odnosno predstavit će se sa pjesmom Novo bolje. Doktore, šta mi je, svuda vidim anomalije, šta mi je. Pjesma ima pouku i sviđa mi se zapravo što želi reći Konstrakta kroz pjesmu, a to je da ja mislim da ona pjeva o hustle kulturi u tome. Danas svi moraju biti najbolji, danas svi rade, 0-24, niko se ne odmara, svi samo trče za tim novcem, svi žele uvijek bolje, novo, ajmo, nije to smisao života. Trebaš se i odmoriti, trebaš se i družiti s prijateljima, trebaš raditi na svojim prijateljstvima, a ne samo u posao i u hustlanje, da budem najbolji, da budem ovo, ja sam. Na kraju života ja vjerujem da ljudi svi shvate da nije sve u parama. Vidjet ćemo njen nastup zapravo, tako da vidjet ćemo da li možda i ove godine Konstrakta će predstavljati Srbiju na Eurosongu. Ok, dosta sam ja lupetao, ljudi pišite mi svoje favorite dolje u komentare, jako me zanima, znači Srbija ove godine ima stvarno ok pjesama, tako da pišite mi dolje u komentare koga želite vidjeti da predstavlja Srbiju na Eurosongu ove godine. A što se tiče Hrvatske, evo ja sam napravio ovaj video, mi vam imamo jednog favorita, a to je Baby Lasagna. Također radit ću i reakcije ove godine i na pjesmu za Euroviziju i na Doru i na Eurosong. Ljudi, nemojte zaboraviti na bacit like i pretplatiti se na moj kanal za još ovakvog sadržaja. Ljudi bok!